Pišete. Evo, zakaj ne snimam? Zato jer je sad upravo u tijeku opet remont jezera, Dubrovskog jezera, najveće akumulacijsko jezero u Hrvatskoj. I sad tu pokušavam spašavati to što može spasiti. Ali nažalost, tu sam došao prekasno. Pogledajte si sami koliko je tu mrtvih štuka. Ovo je 100 mrtvih štuka plus ostalih riba. Jučer je to bila, tu još bilo vode, a sad su tu samo leševi. Leševi tih riba. Tu pokušavam spasiti još ono što je živo i vratiti u vodotok. Jer morate znati da kako biti predsjednik neke države ako ne kužiš gdje su njezine slabosti i gdje su njezine greške. Tu ako hodamo moramo naići još na razne druge životinje. Vidite, ova školjka vrijedi, zapravo košta u Njemačkoj u zoo dućanu, zoo Zajak, koji je najveći dućan za kućne ljubimce na svijetu, sa 12.000 kvadratnih metara, vrijedi ova školjka, prodaje se za 2 eura. Ovakav puš isto je po 2 eura i često rasprodan. Veće školjke su po 4 eura. A tu ugiba na milijune tih ranih životinja i bića svake godine. Ovi tu trčki iza mene, mi ih nazivamo minsko polje, zato jer su tik ispod vode i dok se vojiš čamcom možeš se prevrnuti. Vidite sad koje je to zlo, zbog toga je to mi ne znamo iskoristiti i ne možemo adekvatno spašavati ovo tu sve, zato jer ima premalo ljudi kao i što sam ja, koji bi se tu založili. Vidi se tu na primjer isto da fali jako puno bilja, da bi tu sad bilo lokvanji i lopoća, onda bi ta vlaga duže ostala i te ribe ne bi ugibale kao što ugibaju sada. Tu se može jako puno napraviti radnim akcijama i slično, a kaj to znači ako naš domaći čovjek ne cijeni i ne shvaća okolinu koju ga okružuje. Tužna je bila priča dok su ovo jezero punili, da je tu bio jedan otok gdje se sva divljač sakupila. To je bilo 4. mjesecu, onda su lovci to došli ubijati da se ne utopi. I tu je jako puno ono ubijeno divljači sa mladima u utrobi, srne, jeleni, divlje svinje i slično. Ovo sad počinje smrditi i divlje svinje budu dolazile jesti ove mrtve školjke. Do nedjelje ovo bude sad tak prazno i onda neću ništa snimiti dalje, zato jer imam tu puno posla nakon svog radnog vremena da spasim kad se još spasiti može i da bar obogatim moj svoj ribnjak biološki s tim još životinjama koje bi tu inače uginule. I moram tak vrijeme iskoristiti za to, a ne da snimam dalje filmove u vezi moje predsjedničke kampanje, ali budite se uvjereni, kao predsjednik ću se založiti da se ovo ne više ne događa i da bude ljudi shvatili koliko je vrijedna njihova priroda i koliko se toga uništava samo zato jer ne žele vidjeti kaj se događa, jer bježe van iz svoje domovine koja je jako bogata, ali ugiba kako je tu životinje. A to je sve zaslugom komunističke partije, jer je komunizam uvijek bio protiv prirode. Oni su rekli su jači od prirode. Jednog dana se bude njima ta priroda osvetila, pa budu oni isto tak ležali tu po kak ove ribe u lokvama, upravo zato jer nisu cijenili prirodu koju su ubijali cijelo vrijeme, smatravši da čovjek to smije i da to njemu Bogom dano da uništava životinje. Jer životinje za njih ništa ne vrijede, isto kak i čovjek.